Pozdrav Štit, danas je nedjelja. Na tržnici sam kupio brokulu. Zdrava hrana je hrana koja nije kvalitetna. Sad ću složiti, znači, možemo maslinovo ulje. Čekamo da se ulje ugrije. Dotle ću ja jaja. Sad tikvice stavljamo na vrelo maslinovo ulje. Moramo malo posložiti. Evo za salatu imamo znači paradajz i ovdje je mladi crveni paradajz. Znači obrok je gotov. Pozdrav Štit, u Čazmi smo na ćevapima. Ovo snimam za moj fan, da znadu da ćevapi su lijek. Nije kvalitetno. Pozdrav Štit, nalazim se u parku Borik, Bjelovaru. Došao sam obaviti WC, prije toga pokazat ću vam WC. Jeste vidjeli? Vidi klošarije. Pogledaj. Pozdrav Štit, nalazim se na Bilogori, gdje drkaju naše šume. Šuše sve redom, malo sam se požurio. Ste vidjeli, a? Pozdrav Štit, šume nam podrkali. Neka. Vaše djeca sutra budu disali mene. Žalosno je to kad mladi ljudi ulaze u Branka Stojkovića. Pozdrav Štit.